Realizujući projekte sanacije šteta od prirodne nesreće iz 2014. godine, danas je na svečan način otvoren most u mjesnoj zajednici Međiđa Donja na putnoj komunikaciji koja spaja općine Gradačac i Gračanica. To je jedan od 9 mostova koji se u toku ove godine treba da izgrade na području općine Gradačac, odnosno saniraju ili poprave oštećenja na njima. Pored toga, općina Gradačac dakle u narednih nekoliko dana potpisuje ugovor o izgradnji 14 objekata sa UNDP-om i Fondom za pomoć poplavljenim i stradalim područjima. Također u toku su i brojne aktivnosti na saniranju i uređenju šteta na vodotocima na području cjelokupne općine. Sve u svemu, s ovom godinom dakle općina Gradačac će implementirati negdje oko 3 miliona konvertibilnih maraka u sanaciju šteta, što je jedan značajan rezultat, ali ni izbliza ono što bi trebalo uložiti kako bi se stanje vratilo na stanje od prije maja 2014. godine. Ukupna šteta od prirodne nesreće iz 2014. godine izazvane poplavama, klizištima i olujnim nevremenom praćenim gradom na općini Gradačac iznosi preko 38 miliona konvertibilnih maraka. Do sada je posebna pažnja posvećena saniranju šteta na putnoj infrastrukturi i vodotocima. Trenutno se vrše radovi na izgradnji 3 mosta, a njihovim stavljanjem u funkciju omogućio bi se nesmetan saobraćaj i izbjegle štete od poplava.